Semper Primus ili uvijek prvi gesle pod kojim su se pripadnici 7. gardijske brigade Puma borili diljem Hrvatske te u Bosni i Hercegovini. Ljudi o kojima danas govorimo su divovi, stvarni i figurativni, na čijim ramenima stoje i današnji hrvatski vojnici, a u jednom prenesenom značenju i cijela Hrvatska. Vjerujem da bi oni koji su nestali, 92 konkretno iz ove slavne Varaždinske brigade, koja je kao malo koja u glavima hrvatskih ljudi asocirana sa gradom iz kojeg potječe, 7. jednako Varaždin. Vjerujem da bi ti kojih nema među nama, koji su najtužniji i čije obitelji su najtužnije i koji su najzaslužniji, da bi bili zadovoljni manje više onim što danas Hrvatska jest, ali da bi bili i kritični i zahtjevni, jer takvi su bili 1991. godine. Kroz brigadu je prošlo 4.500 pripadnika iz svih krajeva Hrvatske, najviše iz njenog sjevernog dijela. Tijekom ratnih djelovanja poginuo je 91 pripadnik Puma, jedan je nestao, a oko 500 ih je bilo ranjeno. Ljudski život nema cijenu, a žrtva za slobodnu samostalnu državu koju su na oltar domovine položili pripadnici 7. gardijske brigade zaslužuje trajno sjećanje i pijetet, ali i opomenu da su nam u zalog ostavili temelje hrvatske državnosti i na tome im vječna hvala i slava. U borbenim djelovanjima 7. gardijska brigada oslobodila je 748 četvornih kilometara teritorija. Put Puma, put je viteštva i časti hrvatskog vojnika, na ponos hrvatskog naroda i naše domovine. Vi, pripadnici Puma, svoj slavni ratni put trajno ste zapečatili na Kninskoj tvrđavi, mjestu na kojem je obilježena kruna svih naših bitaka. Iako je i iza tog čina vaš ratni put nastavljen oslobađajućim operacijama u Bosni i Hercegovini. Pokazali ste kako je veliko hrvatsko srce i ljubav prema domovini jača od svega. Da, našoj generaciji pripala je ta povijesna uloga koju smo dostojanstveno i časno ispunili. Vaša spremnost na žrtvu za našu slobodu i neovisnost, kao i sve žrtve koje smo kao narod podnijeli u Domovinskom ratu, svijetli su primjer domoljublja i uzor našim mladim generacijama. 7. gardijskom su zapovijedali Ivan Korade, Željko Dvekar, Marijan Kretić i Branko Predragović. Ono što bi ja želio poručiti našoj mladeži, u svakom slučaju budite ponosni, budite sretni, budite veseli u ovoj našoj državi, u ovoj našoj Hrvatskoj koje su vam Pume poklonile. Temelj 7. gardijske brigade činili su iskusni borci 5. bojne 1. A brigade, no prosječna dob Puma bila je samo 21 godina. Sad si zamislite da danas postrojimo koji 2500 mladića starosti 18, 19, 20, 21 godine i da ih pošaljemo na ratište. Naravno s velikim upitnikom da li ko od njih će se vratiti i u kakvom stanju. Upravo zbog toga je njihov, ne samo njihov, nego i svih naših branitelja doprinos nemjerljiv, jer u biti Hrvatsku je branila mladost. I nakon 30 Pume su simbol oslobođenja domovine i ponos Varaždina. Posebnu zahvalnost danas iskazujemo svima onima koji su za sve što danas baštinimo dali ono najvrijednije, svoj život, i moramo biti vječno zahvalni, podsjećati na njihovo junaštvo i učiti naše mlade o vašem putu koji je u ratu i miru na čast našoj domovini, a posebno našem gradu i čitavom hrvatskom sjeveru. Preustrojem oružanih snaga 7. gardijska brigada ugašena je 7. srpnja 2003. godine. Uspomenu na pale suborce, invalide rata i ratni put bez poraza čuva udruga veterana. Mi kao udruga se trudimo cijelo vrijeme biti na pomoći i ispomoći ne samo našim bivšim pripadnicima, nego i biti korisni u cijelom našem društvu, pogotovo tu od kuda dolazimo, ali i šire. Sve naše udruge proistekle iz Domovinskog rata imaju svoj rok trajanja. Koliko ćemo mi trajati, ćemo trajati, ali za to vrijeme trudit ćemo se da sve to bude u redu, da na mlade prenosimo sve te vrijednosti Domovinskog rata i bit će sigurno sve u redu.